Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, i nazdravlje vam stara godina. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Dubrovački mališani prvi ušli u novu godinu. Dobar dan! Jesu sve ruke u zraku da vidim s dragom! Gradonačelnik zahvalio službama na sigurnoj i uspješnoj 2015. godini. Grad Dubrovnik je ponosan da može u njih ulagati i grad je sretan da im se može zahvaliti. Vodimo vas iza kulisa Dubrovačke televizije. Stara je godina i u gradu se održao drugi i najspektakularniji dan programa dočeka nove godine, i to onaj dječji. U sklopu Raguza započelo je slavlje uoči dočeka koji se, sudeći prema izjavama naših sugrađana i gostiju, željno iščekuje. Malo je prohladno, ali sve u svemu je dobro. Mi smo inače sa Korčule, pa smo odlučili da malo dalje ovdje od Dubrovnika. I nadam se da će biti veselo večeras. I u redu je, sasvim je u redu. Došli smo da se zagrijemo za večeras. Jako lijepo. I lijepo je znači što nema puno ni vjetra, a atmosfera tek zahuktava. Je li ovo zagrijavanje za večerašnji doček? Pa trebalo bi biti. Trebalo bi biti. Nakon nastupa gradske glazbe i linđovaca, djeca su mogla uživati u svojoj novoj godini i uz pjesme poznate hrvatske pjevačice. Dobar dan! Jesu sve ruke u zraku da vidim s dragom! Što ti se najviše sviđa? Zornica. A Severina? Da. Pa jako je lijepo ovdje, Severina lijepo pjeva. Nama, meni je dobro, pa sad što vi mislite, meni je dobro. U Severinu glavnu zvijezdu dočeka u najdužoj noći Dubrovčane i goste grada zabavljaće grupa Silente i DJ Kameni. Svim gledateljima i mojim dragim gledateljicama da se ne sekiraju, da budu sretne i zadovoljne i da, kako sam u pjesmi rekla, da nova ljubav čeka pred vratima, ali i da ih čeka i unutra u stanu. U ulici Ilije Sarake jutros je na obiteljskoj kući izbio požar. Ozlijeđenih nema, no uslijed brojnih događanja i gužve, vatrogasno vozilo nije bilo u mogućnosti pravovremeno reagirati i spasiti objekt od veće materijalne štete. Gradonačelnika Andra Vlahušića, jedan od sugrađana, verbalno je napao i pozvao na odgovornost za nemili događaj. To nije veliki kamion tu. Gdje je? Što je ovo? Koliko litara? Pogledajte, što je ovo? Igračka? Sramimo se svi mi skupa. Niste vi krivi. Krivi je onaj ko vas je postavio, ko vas drži tamo. Gradonačelnik i njegovi zamjenici ugostili su jutros predstavnike dubrovačkih interventnih službi. Danas smo ovdje došli na poziv gradonačelnika grada Dubrovnika, gospodina Andra Vlahušića. Kao i svake godine okupljamo se ovdje sve žurne službe na kraju godine. Gradonačelnik Andro Vlahušić i njegovi zamjenici iskoristili su već tradicionalno zadnji dan godine za ugostiti i čestitati svim interventnim službama na uspješnoj godini te zahvaliti na očuvanju mira i sigurnosti u gradu. Zahvaljujući radu dežurnih službi, zahvaljujući organizaciji kompletnoj koja vrijedi na našem području grada Dubrovnika i šire, broj nesreća je bio manji. Naravno, nesreće ne možete birati, one se događaju, ali zato imamo vrijedne ljude, dobro organizirane, povezane, grad Dubrovnik je ponosan da može u njih ulagati i grad je sretan da im se može zahvaliti. Iza svih službi još je jedna uspješna godina u kojoj su, usprkos velikom broju turista, vatrenim stihijama i drugim preprekama, uspjeli Dubrovnik, a i županiju održati sigurnim i ugodnim mjestom za život. Dosta radimo na preventivi, tako da se taj broj, bez obzira na poboljšanje, što više ljudi ide po planinama i šeta se okolo, ali dosta radimo na preventivi, tako da smo taj neki broj akcija sveli na razinu proteklih godina.
Iako su sve službe dokazale da građani na njih mogu uvijek računati, prethodna godina ostaće obilježena hrabrom borbom vatrogasaca protiv vatrene stihije koja je uništila velik dio Pelješca, ali i Korčule. A kako su prošle ostale intervencije? Za samo uži kraj Dubrovnika relativno dobro, iako je bila jako sušna, jako opasna, ali smo dosta iskoristili svoje resurse na ovim područjima županije. Recimo Korčule, Pelješca, tu smo imali katastrofalne požare koje smo mi sudjelovali, znači bilo je gusto dosta. Gradonačelnik je svim prisutnima zaželio uspješnu 2016. Iako, kako se kroz šalu naglasilo, najuspješnija bi bila da posla za njih ne bude, to jest da je hitnih intervencija i opasnih situacija što manje. Kraj je 2015. zbog čega se vrijedi prisjetiti svih događanja, posebice na lokalnoj političkoj sceni, koja bilježi jednu od najaktivnijih godina dosad. 2015. Dubrovčani su započeli bez gradskog proračuna, nakon što je većina glasova gradskih vijećnika presudila protiv proračuna kojeg je predložio gradonačelnik Andro Vlahušić, donesena je odluka o privremenom financiranju, zbog čega je grad izdvajao novce samo za hitne i najnužnije izdatke, a povjerenikom je postao Niko Pavlović. Nakon predsjedničkih u siječnju u Dubrovniku su u ožujku dočekani prijevremeni lokalni izbori. Za mjesto gradonačelnika borili su se Maro Kristić, Pero Vičan, Hrvoj Kukuljica te Mato Franković, koji je u drugom krugu za nešto više od 300 glasova izgubio od novog starog gradonačelnika Andra Vlahušića. Izabrano je novo gradsko vijeće na čije čelo zasio predsjednik gradske organizacije HDZ-a Mato Franković. Odluke koje su uslijedile ograničile su ovlasti gradonačelnika, a izmijenjen je statut grada. Dubrovnik je proračun za tekuću godinu dobio tek 30. svibnja. Sredinom godine Dubrovnik je dobio i najmlađu političku stranku simboličnog imena Dustra pod vodstvom zamjenika gradonačelnika Željka Raguža. Dubrovačku političku scenu zaljuljala je izbjeglička kriza. Migranti iz zaraćenih zemalja jug su Hrvatske ipak zaobišli, no političari nisu dugo čekali do novih podjela. Ovaj put radilo se o azilu na Žarkovici. Dok je gradonačelnik isticao kako se životinje zakonski moraju odvesti u druga prihvatilišta u državi, makar i pod okriljem noći, neki gradski vijećnici i Društvo za zaštitu životinja tražili su gradnju velikog azila na Žarkovici i povratak odvedenih životinja. Iako je gradsko vijeće izglasalo takvu odluku, sporna je njena provedivost. S velikim olakšanjem dočekana je odluka arbitražnog suda kojim se odbija tužba Media Grupe vezano za javnu garažu na Ilinoj Glavici. Gradonačelnik upozorava kako još ništa nije gotovo, no gradski proračun ostaće neoštećen sljedeće dvije godine. Gradski vijećnici godinu završavaju, a sljedeću započinju u istoj postavi jer je jednoglasno prihvaćen 451 milijun kuna težak proračun za 2016. Nekima ipak ostaje gorak okus u ustima jer je podignuta još jedna optužnica protiv gradonačelnika Andre Vlahušića i ugostitelja Lukše Frankovića zbog zlouporabe položaja i ovlasti u slučaju Revelin. Lokalni političari 2015. su imali i uspone i padova, no jedno je sigurno, bili su nam iznimno zanimljivi, a takvi će, nadajmo se, ostati i dalje. Novi mandatar hrvatske vlade možda griješi jer ne zna hrvatski, a mi griješimo jer smo pod stresom. U sljedećih nekoliko minuta nasmijte se uz bisere informativne redakcije Dubrovačke televizije. Glazbeni program 66. Dubrovačkih. Snima li mikrofon ovo kruljenje u stomku? Ajde da mogu i poći jest opet kolač. Pokruče se. Najlazim se koguda. Nakon godinu i po braka i 101 djeteta, rastaju se Brad i Angelina. O ne! Uf!
ti jedna. Neću, ovo možeš pročitati nikad s pripremama. Dobre. A trebalo bi mi smanjiti i zatvori vrata, ako nije problem. I sad bi ja kao trebala biti ozbiljna. Pustavljen od primjene. Suzi, ja mi da ti treba popraviti žuru. Ovo su jedan od dva najvećih potresa koji su pogodili. To nisi primio broj Fiora. Jesi li? Jesi li? Oznojiše mi se brkovi. Evo ga, vidi, vidi! Balončić! Danas je na dubrovačkom području bilo sasvim ugodno, vedro i sunčano. Pa i nije baš bilo vedro i sunčano. Danas je bilo nikakvo vrijeme i tako ti. Što ovo pišti, majke ti? Molim ti zgasi svoj mobitel, tamo puno smeta. Srce moje gazi, dragi ti! Doma gazi! Ugazili te! Pregazili! Noge ti ugazili! Prste ti štopali! Ugazit ću! Nokte ti očupali! E sad mi dođi popravi šminku! Last year I was... Prošle godine sam posjetio Dubrovnik 4 puta i moram priznat da sam jako sretan što su Hrvatska i Japan ostvarili jako dobru suradnju. Noga mi je bosa, curi mi iz nosa, otpala mi kosa. Ti to žvačeš, majke ti doće, ubit ću te ko siroče. Molim? Ma što govoriš? Ma što ponovo? Čemu priča? Ma nemoj, Marta. Ajde van. Ajde van. Rezultat je to neodgovornog ponašanja. A je se van da li mogu odgovorno ponašati? Treba li pjunit pa prilipit? Čelnih ljuda ljuda. A ja, znate što ja sam ugačicama, ja se ne mogu jednostavno ustati. Samo da znaš da si snimljena. Pa sad ti misli kad ćeš i gdje ćeš izletit. Ja se ne sramim svoje gačice. I to je snimljeno. Sad izgasite kameru. Staru godinu ispratili smo uz vedro i burovito vrijeme. Kako nas očekuje s prvim danom nove, saznajmo u vremenskoj prognozi koja slijedi. Sutra će u unutrašnjosti biti promjenljivo oblačno, ujutro ponegdje s kratkotrajnom maglom. U sjevernim predjelima mjestimice su moguće i slabe oborine, uglavnom slaba kiša, koja bi se lokalno ismrzavala u dodiru s tlom. Na Jadranu djelomice sunčano, vjetar uglavnom slab, najniža temperatura zraka od -8 do -4, na Jadranu od 2 do 7, a najviša dnevna između 1 i 5, na Jadranu između 8 i 12 stupnjeva Celzijevih. U našoj županiji sutra će biti malo oblačno, danju sunčano, uz slabu buru i temperaturu zraka koja će se kretati oko 9 stupnjeva Celzijevih. Prvog dana nove u gradu će biti vedro uz umjerenu naoblaku. Tijekom jutra puhat će slaba bura koja će se umiriti u poslijepodnevnim satima. Najniža jutarnja temperatura bit će 2, a najviša dnevna 9 stupnjeva Celzijevih. Naredni dani donose promjenu vremena, pa nas u subotu očekuje umjereno oblačno i tiho, a nedjelja i ponedjeljak i umjerenu do znatnu količinu kiše. Temperatura zraka kretaće se oko 9 stupnjeva Celzijevih. Prvi dan nove 2016. godine počet će povoljnom biometeorološkom situacijom. Prema kraju dana prilike će se pogoršavati, a što će se odraziti na opće stanje ljudi osjetljivih na vrijeme te na kronične bolesnike. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. U ime svih djelatnika želim vam svako dobro u novoj godini. Do sutra, srdačan pozdrav!